Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, evo nas opet. Današnji cilj, idemo još jedan ovako izlet, šetnja po Ivanščici iz mjesta Juranščina do Minđalovca, Belecgrada, planinarskog doma, kuće, ruševina Belecgrada i do Babinog zuba, to je vrh ovdje na Ivanščici, ispod samog vrha Ivanščice. Evo, ovdje smo se parkirali, sad ćemo ići. Vidite gdje je ova oznaka na drvu planinarska, tu se ide lijevo, idemo sve gore po jednom drugom putu i napravit ćemo jedan krug ovdje po Ivanščici i po ovom putu ćemo se vratiti. Evo, ovdje smo se parkirali, sad ću vam pokazati pogled. Evo pogled, ovdje gdje smo se parkirali. Vidite, pogled na Zagorje. A od gore bi trebalo biti još bolji pogled. Sad ćemo pokrenuti navigaciju. Kao i uvijek. To je to. Nadam se da vidite. Navigation. Evo, vidite ovdje na drvu je oznake, po ovom putu idemo gore, a po tu gdje smo se parkirali, po tome se vraćamo. Evo, pa krećemo, vidimo se kod prve zanimljive stvari. Prije nego što krenemo, evo ga, samo dvije stvari sam vam zaboravio reći. Imam dvije informacije, prva je zahvala Daliboru Vlahi, osnivaču EduCampa. Donirao je neke novce i podržava naš kanal, tako da htio bi mu se zahvaliti. I druga stvar, također vezana uz Dalibora Vlahu, on vam je osnivač EduCampa. To je neki kamp, najveći u Europi će biti, gdje će se moći vjerojatno učiti, educirati se, ne znam baš točno detalje, čućemo od njega. Ali vjerojatno će se ljudi moći educirati kako živjeti u skladu s prirodom, kako kampirati, kako obilaziti trailove i tako, sve vezano uz prirodu. I on pokreće novi podcast, EduCamp će znači imati novi podcast i mi ćemo biti prvi gost. Nisam još 100% siguran, ali mislim da će izaći podcast u subotu, to bi trebalo biti isti dan kao i ovaj video. I moći ćete ga vidjeti na YouTube kanalu EduCampa i moći ćete ga vidjeti na Amazon podcastu. Znači na dva mjesta će biti podcast. To nam je prvo gostovanje, nadamo se da će ispast dobro, pa vidjet ćemo. Možete pogledati dolje ispod, u opisu videa su linkovi na oba podcasta. Evo ga, i sad krećemo. Putokaz, vidite Belecgrad lijevo 3 km, Ivanščica vrh 4 km, desno. Mi idemo ovim desnim putem. Planinarska kuća Belecgrad, 35 minuta, to nam je jedan od ciljeva. Ruševine Belecgrada, 2 sata 35, to nam je jedan od ciljeva. I Babin zub, to nam je jedan od ciljeva. Minđalovec, kuća Belecgrad, 1 sat i 15, i to isto nam je jedan od ciljeva. Znači idemo Minđalovec, Belecgrad, Babin zub. Idemo ovim tu gore putem. Evo, malo smo se popeli i već imamo predivan pogled na Zagorje i na Sljeme, vidite Sljeme, Toranj u sredini, Medvednica i ovdje imamo malo pogled na istočni dio sa Ivanščice. Eto, tu ljudi imaju voćnjak, vinograd i tako. Tu se još lijepo živi. Kakvi oni imaju pogled, a? Iz doma, lijepo. Pa idemo dalje prema Minđalovcu. Drva su spremna za zimu. Sad znamo čime se ljudi u ovom kraju bave. Evo, bave se sječom drveća i pripremom i prodajom na veliko. Vidite kako su pripremili i kako su lijepo uredno posložili. Znači ovaj planinski šumski kraj, ljudi se bave sječom drveća. Idemo dalje.
Evo zanimljivog mjesta. Ovdje izgleda kamenolom ili nešto tako. Samo nekog ovog crnog kamenja. I iza toga vidite vrhove Ivanščice. I vidite ruševine Belecgrada. Znači to je Belecgrad, imamo pogled na njega. I gore iznad jedan od ovih vrhova je vjerojatno Babin Zub. Jedan od tih vrhova ćemo mi posjetiti. Znači, i po njemu ćemo se spuštati dolje do Belecgrada. Takav je plan. Evo ovdje je kamenolom. Vidite koliko je to kamenja. I predivan pogled. Ovo je jako dobro mjesto za posjetiti. Ovdje izgleda ljudi dolaze. Vidimo naslagane kvadre. Tu se možda sjedi roštilja i tako. Opet mali pogled. Motori. Vidite, ovdje gore se s motorima penju. Staza napravljena. Pa nastavljamo dalje. Mi moramo doći gore. Idemo. I evo nas kod prve postaje vrha Minđalovec. 659 metara KT2, to je valjda zagorski planinarski put. Vrh se nalazi u šumi, nažalost nema pogleda. Možda ovdje unutra malo budemo pogledali. Ali evo vidite, sve je obraslo raslinjem. Da smo stigli u zimi, onda bi se možda i vidjelo vrhovi Ivanščice. A sad se nažalost ne vidi. Evo, tako to izgleda. Da vidite i mene. Stigli smo. Opa. KT2, Minđalovec, 659 metara. Sigurno nema puno ljudi koji su bili ovdje, tako da evo, otkrili smo jedan od vrhova Ivanščice. I ovdje vidjeti, možda se nešto vidi s vrha, kud ova staza vodi. Opa. Vrh, gledajte, o da, vidi se, pronašli smo. Vrijedi malo se prošetati okolo. Evo, pronašli smo pogled na Belecgrad. Vi bolje vidite nego ja. Dolje je Belecgrad. I ovdje gore je Babin Zub. Tu gore nam je cilj. Jedno to brdo. Dolje vidite Zagorje. Znači, ipak ima pogled ovdje s Minđalovca. Aha, kako je to lijepa priroda. Stvarno iznenađujuće. Ovdje nema drveća, to je valjda vjetar srušio. Ili klizište. Jako je strmo. Izgleda da je proklizala zemlja dolje. Zato je ovako čisto. Ovdje malo gore desno, sad ne mogu vam pokazati, ali tu gore desno vam je vrh Ivanščice. I toranj i sve. Ali mi danas ne idemo gore do vrha, mi samo istražujemo ovdje obronke. Južne obronke Ivanščice. I sad sljedeći cilj nam je Belecgrad. Ne znam da li ruševine. Ili
planinarski dom, planinarska kuća, jedno od toga, vidjet ćemo. Zajedno ćemo otkriti kuda dolazimo sljedeće. Evo ga. To bi bilo to, pa idemo dalje. Dolazimo do planinarske kuće Belezgrad. Evo vidite. Imamo iz Hrvatskih šuma. Nešto ljudi kukce traže i tako. Evo vidite. Tu je lijepo uređeno. Ovdje gore sad iznad nam je ruševine Belezgrada. Evo jedna info ploča. Da vidimo, polična staza Belice. Šta sve piše? Možete si pauzirati pa pročitati. Evo, slabo obilježeno. Baš to i ovi rade iz Hrvatskih šuma, traže takve cvjetove. Ovo smo vidjeli. Evo idemo sad do ulaza da vidimo natpis na tabli. Evo, dečki nešto popisuju, mjere. Nećemo im smetati. Ovdje vidimo natpis. Planinarska kuća Belezgrad, 445 metara, HPD Belezgrad Belec. Kontrolna točka Zagorskog planinarskog puta. Evo vam broj telefona ako želite ovdje doći. Idemo natpis, Hrvatska gorska služba spašavanja. Ostanite kod kuće. I sad idemo dalje do ruševina starog grada Belezgrada. Odmah ovdje pokraj planinarskog doma Belezgrad, Belec, proteče jedan potok, vidite, ovdje je lijepo. I sad idemo gore prema ruševinama starog grada Belezgrad. A ovdje se može sjesti, vidite. Beruine kupice, stolice i lijepo potok potječe. Ima čak dosta puno vode. Evo jedan mostić. Evo, grane bora. Ili jelena. Baš je lijepa priroda. Sad mi ovdje imamo uspon do ruševina ovdje gore. Pa idemo dalje. Odmah prije ruševina nalazi se pa neka vikend kuća izgleda. Mislim da je to privatno. Vidite kako su si ljudi lijepo izgradili. Za odmor, odmah ispod ruševina Belezgrad. Ima ovdje uspon, pa sam se malo zadihao. A nije lovačko. Lovačko sklonište. Dva lovna G, zajčar zlate. Sada da vidite. Lako će se bolje vidjeti. Vidite. Lovačko sklonište. Zajček zlatar. Znači to je lovačka kuća. Ali gori imaju nešto i tako. Mjesto za roštilje. Odmah izgleda ispod ruševina. Sad uskoro stižemo do ruševina. Belezgrada. I sad se vidimo vjerojatno gore, sumnjam da će biti još nešto prije ruševina. I evo nas kod glavnog cilja ruševina Belezgrada.
jedan natpis, poučna staza Belice, Belecgrad. Evo, pauzirajte, pročitajte ako vas zanima. O utvrdi, 508 metara, istočna strana brda, južna je neznatno blaža. Kraljevski posjet, vladale su obitelji. Celjski, Zekelji, Frankopani, Kegovići, Erdodite, Ratkaj. Spominje se prvi puta 1334. godine. Dodatno je s juga utvrđen velikim kružnim bastionom. To bi bilo to. Idemo sad ući u ruševine. Ja sam ovdje isto prvi puta, tako da zajedno ćemo otkrivati tajne ovih ruševina. Da vidimo šta sve imamo, gdje se šta nalazi i tako dalje. Evo ga. Ovdje se nalazi kabel, osigurana je staza. I evo nas, stižemo do samog ulaza. I tu je već pogled i sve tu. O, ima i žig. Vidite. To je ulaz, ovo je pogled na Zagorje, vidite odašiljač Sljeme na Medvednici i vidimo istočno Zagorje. Nadam se da je lijep pogled. Evo, idemo dalje istražiti utvrdu, tu su ruševine, veliki uspon. Ću se ja malo zadihati, ali šta se može. Penjamo se gotovo pa okomito. I evo nas. Tu smo, unutar zidina. Aha. Učišćeno je, neko je sve pokosio. Ovdje iza vidimo Ivanščicu. Idemo sad proći sve po stjenama. Evo kako stoji jedna stjena. Još ruševina. To je lijepo. Osunčano i toplo. Tamo je moj dom, ravno ispred, vidi se Kraljevec, ja sam dolje ispod u nizini. Evo i cijelo istočno Zagorje je već prelaz prema Zagrebačkoj županiji i Varaždinska županija lijevo, a desno je Zagrebačka. Sve vidimo. Jako je lijepo. Čist je zrak. Idemo još ovdje malo proći. Paziti. Sve oko utvrde. Oko ruševina prolazimo. Za sjedenje. Biti ima puno, puno ima zidina
Znači dosta je očuvano, u dobrom je stanju. Ovo je još jedan žik. Beozgrad, kontrolna točka PD. Ne znam, neke lijepe žike vidite. Komplicirano. Šuševina. Stole i kupice. Ovdje. Ovako. Ovo je posljednja prostorija. Najudaljenija. Ovo bi se treba provlačiti. Ne može se tih kut. Hajde, počemo. Uvukli smo se do zadnje kule. Zadnje kotvora. Da vidimo gdje pogled. Evo ga, dolje vidimo planinarsku kuću Belazgrad. Vidite, solarne panele na krovu. Znači malo prije smo bili dolje. Sad smo se popeli ovdje gore. Vidite, gore je Ivanščica. Sve je u zelenu. Nalazimo se usred prirode. Dalje nego ja. Vidimo kako to izgleda oko Bjelice, oko planinarske kuće. Idemo se vratiti. Gore do stolova i kupica. Se ovuda provučemo malo. I ovdje gore. Ovdje se žik opet nalazi. Još malo vidimo ruševine. I tu smo otprilike na najboljem mjestu. Evo ga. To je jako velika stijena i strmo je. Teško je doći dolje ispod, do ovdje. Znači bilo je jako, jako dobro za obranu. Šuma. Gore smo iznad svega. I to bi bilo to. Sad sljedeći cilj nam je Babin zub, vrh. Negdje ovdje gore iznad. Znači negdje ovdje. Ovo se vidi. Tu gore vrh i povratak. I opet se vidimo za vrijeme ručka. Evo ga, koji u prošlom videu. Malo odmaramo ovdje. Kod ruševina Belazgrada. I sad dok odmaramo, htio bih vam reći nekoliko informacija. Bićemo na podcastu, naš prvi podcast, prva epizoda podcasta Edu Camp. Znači imate YouTube kanal Edu Camp, neki projekt
vezan za prirodu, očuvanje prirode, za edukaciju, znači za učenje djece i ostalih ljudi, educiranje, za preživljavanje vjerojatno u prirodi, kako živjeti u skladu s prirodom i tako. Voditelj i osnivač kampa je Dalibor Vlaho. Ovim putem bi mu se htio zahvaliti i na donaciji, dobili smo neku donaciju, znači pruža pomoć našem YouTube kanalu, tako da zahvaljujem se Dalibore. I on je voditelj toga i bit ćemo u podcastu. Podcast bi trebao u subotu izaći, mislim da će i ovaj video biti u subotu, možda u nedjelju. Ne znam koliko će mi trebati vremena da ga složim. Danas je četvrtak. Znači to su dvije informacije koje imamo. Prva je zahvala Daliboru na donaciji, a druga je da ćemo biti u podcastu. Podcast ćete moći vidjeti, znači, na YouTube kanalu EduCamp. EduCamp YouTube kanal, dolje će vam biti link ispod ovog videa. I na Amazon podcast servisu također ćete moći vidjeti podcast. Biće samo zvuk, mislim da neće biti slike, ali eto, vidjet ćemo o čemu ćemo pričati. Nadam se da će biti zanimljivo naš prvi podcast, vidjet ćemo kako će proći. Evo sad kad smo već ovdje, da vam pokažem i rutu gdje se nalazimo. Vidite, tu se nalazimo, Beličkrt. Sljedeći cilj, Babin zub. 4793 metara, Babin zub. I nakon toga idemo Osinec vrh, 316 metara i onda ide povratak. Znači imamo dva cilja za danas. Nadam se da ste uživali u pogledu na Beličgrad. Ovo su spektakularne stijene, a i pogled je jako, jako dobar. Tako da, meni je ovdje lijepo, još sunčano je, lijepo je, toplo. Dva su sata, znači nalazimo se u najbolje vrijeme ovdje. Bili smo dolje kod planinarskog doma i sad idemo Babin zub. Pa vjerojatno najteži dio ovog današnjeg izleta, puta. Babin zub gore je cijelo vrijeme vjerojatno uspon, poprilično veliki po mojoj prosjeci. I onda negdje još ovdje tamo. Možda ovaj čas, tamo negdje, posljednji vrh Osinec, to ćemo posjetiti u povratku. I onda se dolje spuštamo, dolje negdje nam je automobil parkiran. Evo, nadam se da otkrivate i upoznajete, pa rekao bih, veoma sakrivene dijelove Ivanščice. Sumnjam da ima puno ljudi koji su posjetili i vidjeli ove vrhove koje sam ja danas posjetio. I ove ruševine, planinarske kuće, domove, očuvana priroda. Znači, otkrivamo svašta. Evo, to bi bilo to za sad, pa idemo na ovaj veliki uspon. Vidimo se gore. Možda bude neki zanimljivosti prije, pa ćemo i to pogledati. Idemo. Ta-da-da-dam! Evo nas, Babin zub, 772 metra. Stigli smo, zub se nalazi točno ispred nas. Malo smo se uspuhali, moram priznati, dosta je strmo na usponu, ali ništa šta već nismo doživjeli. Evo ga, vidite, sad dolazimo do Babinog zuba. Evo nas, tu je sunčano i toplo, borovina. Babin zub. Natpis jedan, natpis drugi. Belečki planinarski put, kontrolna točka 7. 678 metara. Babin zub. Vidimo ima li šta pogled. Kakav. Kako miriši borovi. Ko da smo na moru. Opa, ima neki pogled. Ima ovdje dolje, vidim još bolje. Ovdje se vidi ovako. Ovdje da vidite ovako. Sad idemo ovdje. E,
extension. Produžetak, ovdje je izgleda nebo. Ovdje su i kupice za sjedenje. I to je cijela destinacija kod babinog zuba. Vidite, već se otvara pogled. Evo vas. O, spektakl. Jao. Tamo je valjda strahinjščica u kojoj je već gora. Da, mora da je strahinjščica. Cijelo Zagorje, pa ovdje. Ovdje je jako lijepo. Neočekivano lijepo. Ovdje gore sam mislio da neće uopće biti pogled. Na kraju vidite i sam. Ovdje je najljepše. Opa. Moram paziti da ne padne. Dolje je ogromna provalija. Budem vam pokazao. Vidimo panoramu, stigli smo, ovdje je spektakularno, wow, morate doći na babin zub, preporučam, ovo je bolji pogled nego Sivanjščice. E, tamo vidimo prek Zagrebačku županiju. Vidite, ovo su obronci, istočni obronci Medvednice i tu više Medvednice nema i onda imamo dalje sve ravninu. A ovdje tu, ovdje su stolovi. Vidite, tu je stol. Tu ljudi lijepo sjede i uživaju. I uživaju u ovom pogledu. Stvarno je dobro. Sad ću vam pokazati gdje smo bili dolje. Dolje je Belecgrad, ruševine. Vidite? To su ruševine Belecgrada. Dolje ga gledamo u podnožju. Ovdje sa babinog zuba. Da vam ovdje pokažem provaliju. Vidite, to ne bi baš bilo dobro pasti. Vidite, skroz dolje gdje su vrhovi šuma. Onda zamislite gdje je podnožje šuma. Evo ga. To je znači to. Babin zub. Baš mi je drago da smo išli. Skroz do babinog zuba. To se isplati doći. Pogotovo kad je ovakvo vrijeme lijepo. Ovo je jedan od najboljih pogleda koje smo imali. Pogotovo u svim videima. Sve je zeleno, sve. Prek tam Zaprešić vidimo. Desno od Stornja na Sljemenu. Ljepota. Evo, možda malo previše vam pokazujem, ali nemojte se ljutiti. Stvarno je lijepo, barem meni. Nekoliko puta panoramu sam vam pokazao. Znači, babin zub iznad Belca. Tu lijepo dođite. Imate dolje, ispod videa vam je komut ruta moja. Kud sam ja išao. Lijepo, istim ovim putem. Ono tamo u ravnini, ja mislim Zlatar. Grad.
ovde su sve naselja manja. Klanjec, Obor, ne znam kako se zovu sve. Ne, Klanjec nije Obor, Obor je tako mjesto. Mače. Tamo u daljini su već Slovenske gore, vjerojatno. Jer mi više tamo nemamo, tamo mora da su Slovenske gore. To bi bilo to. Još imamo samo jedan cilj. A to je, dolje vidite ruševine Belec grada. I ovako desno je vrh Osinec, ja mislim da je to taj. Tu dolje, još imamo taj vrh i onda se dolje spuštamo skroz i to. Pa idemo prema Belcu. To je to. Stigli smo. Ako vam se sviđa video, lajkajte, pretplatite se. Imamo još takvi videa i bit će ih još i u budućnosti. I vidite da je lijepo. Da se vrijedi pretplatiti. Ja isto sam svako malo znam pogledat svoje videe i prisjetit se nekih izleta. Posebno mi je spektakularan bio Sisol. Sisol je spektakularan. Sveta Gera, jako lijepo. Vis, Moslavačka gora, pogledajte. Predivno. I to je to, sad idemo dolje, spuštanje prema vrhu Osinec. Evo nas i kod posljednjeg cilja, vrha Osinec. Stižemo, sad ćemo vidjeti kako to izgleda. Evo jedan niži vrh u šumi, obrasao raslinjem. Pogled je tako tako, sad ćemo vidjeti. Evo prvo da vidite jedan kruk na vrhu. Ne vidi se baš puno. Znači vraćamo se, već smo malo i umorni. Ali evo ga još jedan. I to je to. Evo i oznake. Sad ću vam pokazati. Ovo smo predaleko otišli. Evo ga, vrh Osinec. Belečki planinarski put, kontrolna točka 9. 484 metra. Evo, nije neki veliki vrh, ali evo. Idemo ovdje, sada vidite pogled. Ima pogled samo na istočnu stranu Zagorja. Nema kao babin zub. Babin zub je spektakular. Evo vidite, to je pogled. I tu smo mi. Ono dolje u sredini vidite crkvu u Belcu. Barem ja mislim da je to to. Ovdje tamo lijevo smo bili kod ruševina Belezgrada i kod planinarske kuće Belezgrad. Tamo u daljini sam ja doma. Ono je Kraljevec, to je breg iznad mojeg naselja, ja sam dolje u Budinšćini. Čak vidimo i šumu tamo, iza te šume je moja kuća. Malo lijevo, malo više lijevo otišu. Evo vidite i Medvednica, istočni obronci se vide. Tamo negdje je Sveti Ivan Zelina, iza brda. I to je to. To je to, ovdje možda vidite, ne znam. Pokušao sam što dalje staviti, možda se vidi ruševi. I sad još idemo negdje,
A negde tu dolje. Negde tu dolje nam je automobil. Ovdje negdje. I to je posljednje što ćemo vidjeti i gotovo za danas. Evo ga, pa idemo još do kraja se spustiti i to je to. Nailazimo na još jedan potok. Na povratku. Ovdje nema baš sunca pa je malo mračnije, ali nadam se da ćete vidjeti. Imamo dva, tri mini vodopada. I sad moramo neki to ovdje preko ovog kamenja proći. Uf, nije baš, uf, već prepadam. Nije baš čvrsto. Ima dosta vode puno. Ovo je nizvodno. Ovdje je uzvodno. Jedan svak, dva i gore još jedan. Tri mala svaka. I kamen je ovdje, vidite. Lijepo. Malo je mračno, nadam se da će snimka biti ok, ali evo. Snimili smo. Idemo dalje, spuštamo se još. Sve smo bliže cilju. Još lijepih slapova. Čuje se žubor vode, pa možda nećete mene čuti. Ali evo ga. I ovdje gore imamo još slapova. Dosta je raslinja pa se moram probijati. Ali sad ću vam pokazati još dva mala slapa. Baš ima puno vode i zato su i lijepi. Nadam se da volite slapove. Ako volite, vidite lijepo. Na spuštanju s vrha Osinac. Sve ide potok uz stazu. Ovdje prelazimo preko potoka. Dosta je mračno. A nadam se da će se vidjeti. I sad dalje, idemo dalje. I još malo sapova.
Evo jedan malo veći vodopad preko kamena. Vidite kako smo naišli na veoma lijep potočić šumski sa nekoliko slapova. Stvarno lijepo. To je ono što sam vam i rekao. Otkrivamo sakrivene dijelove Ivanjštice. I posljednji slap prije izlaska na cestu. Ovo je najviši. Evo, tko preskakuje potoke dok snima video, niko, ja sam valjda vam jedini. Jedini koji tako nisto radi. Znači, kao da zajedno idemo ovdje šumom. Zajedno smo u planinarima. Evo, još manji slapića. Znači, prava ljepota prirode. I sad ovdje gore izlazimo na cestu i više nema slapa. Evo vidite, ovo je posljednji uspon. I to je to. Ovdje je mali šumski potok. On nije približno spektakularan. Kao oni slapi. Gotovo smo stigli, evo ga izlazimo iz šume, ovdje već počinju vikendice. Vidite, ovo je već odmah iznad Belca. Vinogradi. Evo još malo i pogleda. Na dolinu i tako. Dečki voze rally. I tu dolje je sad naš automobil još malo. Još samo malo. I evo nas, stigli smo. Evo vidite, ovdje smo se parkirali, kamera mi je na automobilu. Imamo iza mene mali pogled. Evo ga. Vidite navigaciju, nadam se da će se nešto vidjeti, idemo stop, save, hiking, yes, skip, babin zup i oranščina. Vidite rutu, imamo 2 sata i 49 minuta vrijeme hoda, 10,1 km, 3,6 km na sat. Evo profil uspona, 540 metara gore i 540 metara dolje.
to nam zna biti krivo, ali sad je dobro. Isto je i gore i dolje. Evo ga. Vidite, imali smo i prvi uspon, spuštanje, drugi uspon, spuštanje, mali uspon i gotovo. Evo. To bi bilo to za danas. Nadam se da ste otkrili, da ste sa mnom vidjeli neke nove dijelove Ivanščice. Da vam je priroda bila lijepa. Ako vam se video sviđa, kliknite like, pretplatite se. Još jednom pogledajte podcast na kojem sam ja bio od EduCampa, dolje link je ispod videa. Ako možete, skupljamo donacije za Južnu Hrvatsku, za moj serijal Svi hrvatski vrhovi. Ako si možete priuštiti, možda donirajte koju kunu, euro, dolar, šta već. Dolje link je također ispod videa. Skupo je, a želimo obići sve hrvatske vrhove. Tako da ako možete, pomognite, ako ne, uživajte u lijepoj prirodi. Samo gledanje već puno pomaže. Evo, to bi bilo to za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!